любви от говори. Дали свърши пар на мене. A ne da dođe neki novinar iz jedne i kaže joj, kako je taj tijelo, srce mi zamalo, mi je puklo, a vi četiri svi do tamo u lokalu. Ja ne bi bio, ja sam zavu životinu, ali ne bi bio to da nema vam. Najpopularniji ste vi, ne ja, ali vi. Vi plaćate,